Dobrodošli na kanal Velimir Remić Astro Studio. Pred vama je astrološka prognoza za Srbiju, region i svet u 2020. godini. Globalno Bure Baruta Ključa 2020. godina bit će prestupna, a prema narodnim verovanjima to je godina koja donosi prepreke i iskušenja, ali i probleme kako na ličnom, tako i na globalnom planu. U nastavku poslušajte kako će nam planete i zvezde biti naklonjene u 2020. Horoskop Srbije za 2020. pokazuje da će biti nastavljen trend rasta ekonomije i poboljšanja životnog standarda građana, ali će to smetati srpskim neprijateljima koji će na razne perfidne načine pokušavati zaustaviti progres srpske države. Možemo da očekujemo još obaveštajnih afera i skandala, sve to s ciljem da se nanese šteta našoj zemlji koja gaji odlične odnose s Rusijom i Kinom pre svega. Zapad gubi moć i završava se era njihove opake vladavine, a to urušavanje bit će sve jače od januara 2020. pa i narednih godina, što nama i tekako odgovara imajući u vidu nerešenu situaciju oko Kosova i Metohije. Pa savjetujem onima koji se pitaju u vrhu vlasti da što je moguće duže odlažu bilo kakvo rešenje koje bi bilo produkt zapadnih pritisaka i ucena. Srpska vlast mora imati na umu reči svetog starca Tadeja Vitovničkog, koji je za života govorio: "Samo ne potpisujte ništa i posle svih zbivanja Amerika će pući kao balon, a Šiptari će se vratiti u Albaniju i za jednu noć ćemo povratiti Kosovo." U južnoj srpskoj pokrajini bit će provokacija, pljački i zastrašivanja srpskog življa kao i do sada, ali ulaskom planete Mars u znak Ovna na Vidovdan 2020. otpočeće period kako globalnih opasnosti, tako i velike napetosti na Kosovu i Metohiji. U astrološkoj simbolici Mars u Ovnu ukazuje na povrede, posekotine, pucnjavu, tuče, nasilje, agresiju i nemire. Kada Mars krene retrogradno znakom Ovna od 10. septembra pa sve do 14. novembra moguća je veća napetost, ali i vremenske nepogode u vidu požara, zemljotresa, odrona kao i nesreća na gradilištima. Srbi će u 2020. godini biti prilično nervozni, nestrpljivi i svađalački nastrojeni, te je veoma važno svemu dati smisao i prestati kukati nad teškom sudbinom, jer svaki čovek ima slobodnu volju da nešto učini za sebe i svoju porodicu. Taj bes i frustracija koji će ljudi osjećati treba kanalisati kroz fizički rad i bavljenje sobom, a nikako na ulicama kroz proteste koji mogu biti organizovani pod dirigentskom palicom stranog faktora. Jupiterov tranzit kroz znak Jarca, koji je povezan s državom Srbijom, ukazuje da ćemo ipak dobro proći uprkos velikim iskušenjima i provokacijama koje budu na snazi u ovoj godini. Problemi su mogući u vezi sa rudnicima, kamenolomima, nisu isključene ni štete na pojedinim poljoprivrednim usevima kao i neprijatnosti s podzemnim vodama. Prva polovina godine ukazuje da može doći do neslaganja sa MMF-om, a aspektovani su i problemi sa stranim bankama. Naime, moguće je otkrivanje nepravilnosti koje su činjene prema klijentima pa su izgledne i kazne. Doći će i do prestanka rada pojedinih banaka i otvaranja novih. Srbija će tokom 2020. imati šansu da privuče velike investicije iz turskih i arapskih zemalja, čijim novcem može biti značajno popunjena državna kasa. Tokom 2020. treba ulagati u poljoprivredu, odnosno u proizvodnju organske hrane, zatim u drvnu industriju, proizvodnju nameštaja, građevinskog materijala. Kroz aspekte je vidljivo i ulaganje države u planinske turističke centre koji će Srbiji doneti značajan novac. Solarni horoskop otkriva da nije slučajno to što su tokom 2019. godine pojedini srpski državljani tragično završavali život u Americi, a razlog su loši kosmički solarni pokazatelji za boravak, rad i putovanje Srba u Sjedinjene Američke Države, tako da do juna 2020. treba izbegavati putovanja u tu zemlju. I dalje ćemo imati problema sa migrantima koji će krasti i maltretirati domaće stanovništvo, a ugrožena su pogranična područja i to posebno ona u blizini reka i nepristupačnih lokacija. Migranti su potencijalna opasnost kada je reč i o širenju zaraznih bolesti, a na to ukazuje loš aspekt solarnog Jupitera i Neptuna. Srpska napredna stranka će ubedljivo odneti pobedu na izborima 2020. godine. Aleksandar Vučić i Ivica Dačić nastavit će saradnju i u narednom mandatu. Vučićevo polje partnerske saradnje je u znaku Jarca, a Ivica Dačić je rođen u istoimenom znaku. 2020. godine planeta sreće i dobrih prilika Jupiter biće u Jarcu, što omogućuje nastavak uspešne saradnje ovog političkog dvojca. Naši sportisti će postići značajne rezultate u 2020. na međunarodnim takmičenjima, posebno na letnjim olimpijskim igrama. Novak Đoković ulazi u period velike stabilnosti. Naime, Saturn će od proleća pa nadalje biti u velikom vazdušnom trigonu s njegovim suncem u Blizancima i u sekstilu s mesecom u znaku Ovna. On će ostvariti fantastične rezultate i ponovo će učiniti Srbiju i sve Srbe ponosnim, jer će osvojiti ne jednu, već više medalja u ovoj 2020. godini. 2020. nosi i astrološke aspekte skandala u svetu srpskog sporta. Jupiterov tranzit kroz znak Jarca, odnosno Srbiju, ukazuje da će strane kompanije doći i pokazivati interesovanje za istraživanja i eksploataciju prirodnih bogatstava. Srbija će biti izložena učestalim verbalnim napadima od strane svojih suseda i to pogotovo u periodu od 4. januara pa do kraja februara meseca. Nad Crnom Gorom nadvio se tamni oblak i astrološki aspekti nikako nisu dobri za tu zemlju u kojoj može doći do pobune naroda, posebno u prvoj polovini 2020. Od proleća kreću vrlo loši astrološki aspekti za aktuelnu vlast. Naime, ulazak Saturna u znak Vodolije 22. marta ukazuje na pobunu naroda i revoluciju do potpune slobode. Srbi će biti u teškom položaju tokom cele 2020. Postoji mogućnost da Crnu Goru pogode jači zemljotresi, da se pojave poplave kao i strašni požari, posebno u letnjem periodu. Biće i pojave pijavica koje nisu karakteristične za to podneblje. Horoskop entiteta Federacija Bosne i Hercegovine, koji je odslikan znakom riba, ukazuje da će doći do nemira, protesta, štrajkova i masovnog nezadovoljstva ljudi i to čim Saturn uđe u znak Vodolije tokom proleća 2020. i nadalje, a posebno sljedeća 2021. doneće revoluciju u ovom delu Bosne i Hercegovine. Aspektovani su problemi s vremenskim nepogodama, a nisu isključeni ni zemljotresi i to sve češće u Hercegovini. Saturn i Pluton iza 7. polja federalnog horoskopa pokazuju da će ovaj entitet imati veliki animozitet i paranoidno ponašanje prema Srbiji i srpskom narodu. A zašto je to tako? Zato što je 7. polje u znaku Jarca, to su Srbija i srpski narod u celini. Ta 7. kuća horoskopa predstavlja odnose s drugim državama. Nažalost, nije na pomolu normalizacija odnosa sa Republikom Srbijom. Na razne načine pokušavat će osujetiti projekte koji za Srbije treba da prođu kroz Republiku Srpsku. Neslaganja su moguća i u vezi sa gasovodom, ali i plinom koji koriste iz srpskog plinovoda. Ono što je dobro u horoskopu Federacije Bosne i Hercegovine jeste izgradnja saobraćajnica, tunela, mostova i autoputeva, bit će i značajnog pomaka u oblasti poljoprivrede, stočarstva, izvoza voća, povrća i mesa u inostranstvo. Od 17. februara pa nadalje usledit će težak period u kom će Bošnjaci imati vrlo teške odnose sa Srbima u BiH, ali i sa državom Srbijom. Dijaspora će i dalje slati novčanu pomoć građanima ovog entiteta i, nažalost, to će biti jedina nada pojedinim porodicama koje teško žive. Migranti će praviti haos kako po Sarajevu, tako i u drugim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Republika Srpska je u horoskopu Janac kao i Srbija, pa tranzit planete Jupiter možemo posmatrati jedinstveno za obe teritorije na kojima Srbi čine većinu. Stići će još više novčane i svake druge pomoći iz Srbije u Srpsku. Stiže reforma obrazovanja kao i otvaranje pravoslavnih obrazovnih ustanova u ovoj republici. Također počeće razgovori u vezi s promjenama koje se odnose na sudstvo, advokaturu, tužilaštvo i Ustav Republike Srpske. Biće izgrađeno mnogo stanova za mlade bračne parove, a država će ponuditi dodatne olakšice svima koji budu želeli da pokrenu privatni biznis. Biće ovo rekordna godina kada je reč o turizmu. Kinezi će još snažnije pokazivati zainteresovanost za svoje prisustvo u Republici Srpskoj, a geografski povoljan položaj Trebinja ohrabriće investitore da počnu s pripremom projekta koji se tiče izgradnje aerodroma u ovom najjužnijem gradu Republike Srpske. Građani će biti uspavani, smoreni i nezainteresovani za bilo kakav aktivizam. Progresivni mesec u ribama ukazuje na nepoverljivost koja će se useliti u duše stanovnika, ali će ih sve to podstaći da se okrenu Bogu, crkvi i molitvenom delovanju. Hramovi će biti prepuni vernika. Od aprila 2020. pa nadalje kreću neprijatnosti kroz parlament u kom su mogući skandali, provokacije, pa čak i repriza nekih fizičkih obračuna. Opozicija neće mirovati. Ukoliko su tačni podaci sa interneta o rođenju kandidata za predsjednika Hrvatske, pobedit će Zoran Milanović. Hrvatska će imati velikih finansijskih problema u 2020. godini zbog akumulacije planeta u Jarcu, u drugoj kući horoskopa, te su moguća otpuštanja radnika, štrajkovi, recesije i dodatno stezanje kaiša. Aspektovani su veliki problemi s javnim finansijama. Tokom januara su mogući protesti ili nasilje među ljudima. Ova zemlja će muku mučiti sa sve učestalijim vremenskim ekstremima, posebno na primorju. Pojedini ljudi, odnosno čitave porodice, bit će primorane da se isele. Od proleća kreću problemi u saobraćaju, medijima, ali i u odnosima s komšijama. Hrvatska će biti veoma seizmički aktivna tokom cele godine. Od septembra pa nadalje talas nezadovoljnih ljudi širit će se ovom zemljom jer su naglašene revolucije, nemiri, obustave rada, blokade na mnogim poljima. Nacija će biti tužna, uplašena i apatična. U Severnoj Makedoniji će ljudi sve više shvatati kako su prevareni od strane Evropske unije, koja im je obećala integracije nakon promjene imena zemlje i ispunjavanja mnogih drugih uslova. 2020. donosi uspeh kroz proizvodnju hrane i tu leži šansa ove zemlje i njenih stanovnika koji će se sve više okretati poljoprivredi i stočarstvu. Nastavit će se trend odlaska najpre mladih ljudi, onda i čitavih porodica koje će tražiti svoje mesto pod suncem u inostranstvu. Uprkos merama koje će država doneti, teško da će moći zaustaviti odliv stanovništva. Aspektovani su problemi s migrantima na pograničnim delovima. Najveća opasnost ovoj zemlji dolazi od vremenskih nepogoda i to najviše od zemljotresa, klizišta i poplava, i to pogotovo od januara pa nadalje. Sve što se politički bude dešavalo u 2020. bit će uvertira u velike promjene koje će se nastaviti 2021. godine, kada su mogući masovni protesti, nezadovoljni građana i određene promjene kada je reč o funkcionisanju vlasti ove zemlje. Kada je reč o Republici Albaniji, nastavit će se talas zemljotresa, politička nestabilnost u vidu protesta u toj zemlji moguća je već nakon novogodišnjih praznika. Serija jačih potresa u Albaniji moguća je od kraja januara, posebno tokom februara i marta meseca. Čitava 2020. bit će seizmički opasna za ovu državu. Kada je reč o astroglobalu, velika i veoma izazovna konjunkcija Saturna i Plutona, koja će se 12. januara aktivirati na 22. stepenu Jarca, donosi čovečanstvu preokrete i urušavanje svega što je staro, dotrajalo i od čega obični čovjek nema koristi. A to se pre svega odnosi na one strukture moći i korumpiranu vlast koja u mnogim zemljama sveta ugnjetava i maltretira svoje stanovništvo. Vreme je za promjene. Vreme je da padnu s vlasti diktatori i svi oni predsjednici koji su se prodali neprijateljima za šaku srebrnjaka. Za sve ljude nečiste savesti bit će ovo turbulentna godina. Počinje globalna žetva. Ovaj kosmički zagrljaj dve spore planete dešava se u zemljanom i kardinalnom znaku Jarca. Možemo da očekujemo sve učestalije zemljotrese, vulkanske erupcije, odrone, pojavu klizišta, probleme u tunelima, rudnicima, na planinama i u pećinama. te ih treba izbjegavati posebno tokom prvog kvartala 2020. sa naglaskom na januar mesec. U velikoj opasnosti od sukoba i vremenskih nepogoda bit će Azija, posebno Indija, Pakistan, Afganistan, Indonezija, Japan, Kina, zatim Bliski istok, pogotovo Sirija, Iran, Izrael, Jemen, Turska, Saudijska Arabija, ali ni Balkan neće biti pošteđen. Od kraja juna pa nadalje aspektovani su veliki problemi u vidu nemira, sukoba, protesta, nesreća i vremenskih nepogoda u Nemačkoj, Francuskoj, Španiji, Engleskoj, Iranu, Izraelu, Palestini, Siriji. Posebno opasno biće od sredine septembra do sredine novembra 2020. Vulkanske erupcije moguće su u Indoneziji, Rusiji, Italiji, Meksiku, Americi, ali i na Islandu. Poštovani slušalci, svet polako ulazi u period globalne ekonomske krize još snažnije od one 2008. godine. Cilj je da se veštački proizvedu sukobi, haos, glad, panika, a potom i ukine papirni novac kako bi otpočela era digitalnog monetarnog sistema i masovnog žigosanja ljudi, o čemu sam pisao u najnovijoj knjizi Rat za duše, koju možete poručiti putem Vibera +381 63 77 491 33 po ceni od 1200 dinara plus PTT. Slušali ste prognozu za Srbiju, region i svet u 2020. godini. Ja sam autor, astrolog Velimir Remić. Hvala vam za pažnju. Želim vam srećnu i blagoslovenu prestupnu 2020. godinu.